Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u Šeovici pokraj Pakraca odana je počast poginulim hrvatskim braniteljima u akciji Alfa, koju su obrambene snage hrvatske vojske poduzele krajem 1991. godine. U povodu obilježavanja 30. obljetnice te akcije, u kojoj je značajnu ulogu imala Varaždinska 104. brigada, u ime grada Varaždina vijenac je položila i svijeće upalila predsjednica gradskog vijeća grada Varaždina Zdravka Grđan. U pratnji članova i predsjednika Varaždinskog kluba branitelja 1991. do 1995. Vladimira Leskovara. Izrazita mi je čast što mogu danas u ime svih Varaždinki i Varaždinaca odati ovu posebnu počast poginulim našim braniteljima i na taj način obilježiti akciju Alfa 91. Svima nam je dužnost braniti ono što su upravo ovi ljudi svojim životom izgubili, a to je naša domovina. Ovo je jedan čin posebne kulture sjećanja koju također imamo obavezu njegovati kroz generacije. Hrvatski identitet i hrvatska domovina je nešto što smo dobili, usudit ću se reći, kao dar. I ovim činom pozivam sve da cijenimo, poštujemo i njegujemo ono što su nam upravo ovi ljudi darovali za našu budućnost. Ponosna sam što su upravo Varaždinci tijekom Domovinskog rata gdje god bili, na kojem god pedlju naše domovine, hrabro branili i stvorili i pomogli stvoriti Republiku Hrvatsku. Nažalost, 21 pripadnik 104. brigade ostavio je život na Pakračkom i Lipičkom bojištu, rekao je na odavanju počasti predsjednik Varaždinskog kluba branitelja 1991. do 1995. Vladimir Leskovar. Ovo mjesto je posebno za nas važno i tu je poginuo zapovjednik 104. brigade. O tome svemu i o detaljima klub Varaždinskih branitelja napravio jedan film Pukovnik Ivan Sokač, Život za Hrvatsku, koji je jedno trajno svjedočenje svega ovoga što se desilo tu. Dakle, imali smo promociju 2019. godine u Pakracu, na brzinu se radilo, ono vrijeme još nije bilo montirano, ali evo, prije otprilike mjesec dana došao sam do novih saznanja, došli smo do videozapisa koji su četnici snimili upravo na ovom dijelu. Dakle, i prikazuje se točno istina, dakle, oni dokumentiraju praktično ono što smo mi govorili čitavo vrijeme. Na ovom mjestu poginuli su ti ljudi, zapovjednik 104. brigade, pukovnik Ivan Sokač sa još svoja tri suborca. 27.12. poginuli su još tri naša pripadnika, dva pripadnika Ludbreške satnije i jedan pripadnik prve Varaždinske bojne. Dakle, ovo je mjesto posebnog pijeteta za nas sve Varaždince koji dolazimo ovdje. Počast poginulim braniteljima odana je kod spomenika na Kragujskom putu. Počast poginulim braniteljima odali su i predstavnici Pakraca, gradonačelnica Ana Marija Blažević i predsjednik gradskog vijeća Miroslav Ivančić, gradonačelnik Lipika Vinko Kasan te izaslanik predsjednika Republike Hrvatske brigadir Hrvatske vojske Tomislav Pavičić. Komemoraciji je prisustvovala i obitelj poginulog ratnog zapovjednika Ivana Sokača. Na završetku operacije Otkos 10 1991. godine nakon oslobađanja Kusonja, u vremenu operacije Alfa od 25. do 29. prosinca 1991. godine oslobođeni su sela Dereza i Kusonje, te Pakrački vinogradi Šeovica i Japaga. U tim akcijama bilo 36 poginulih, zarobljenih i ubijenih, te 62 ranjena branitelja, od kojih su 6 poginulih i 39 ranjenih bili pripadnici 76. samostalnog bataljuna Pakrac. Značajnu ulogu u navedenim akcijama imali su pripadnici Varaždinske 104. brigade Hrvatske vojske, čije se hrabrosti i žrtve s ponosom sjećaju njihovi suborci i građani tog dijela Hrvatske.